Dragi gledaoci, dobar dan. Prva subota u martu ove godine protjecaće uz oblačno vrijeme, dok će u drugom dijelu dana ponegdje uslijediti razvedravanje. Puhaće slab vjetar sjevernog smjera. U istočnoj i centralnoj Bosni danas se očekuju promjenjive vremenske prilike. Pretežno sunčano bit će u Travniku i Bugojnu, dok će povećana oblačnost dominirati u Zenici. Ostale gradove ove regije zahvatit će kišni intervali, a od sutra će uslijediti kratkotrajno razvedravanje. Stabilizacija vremenskih prilika bit će prisutna u Derventi, Gradašcu i Brčkom. Zbog pada atmosferskog pritiska u Doboju, Bijeljini i Tuzli bit će padavine u vidu kiše. Jutarnje vrijednosti zraka kretaće se od najniže 0 do najviše 2 stepena, a kako dan bude odmicao, živa u termometru će dostići do najviše 12. podioka. Na zapadu i sjeverozapadu na kratko će pristići sunčano vrijeme uz nešto više oblačnosti tokom dana. Za sve koji su pomislili da pristiže proljeće, početak naredne sedmice donosi novu destabilizaciju i pljuskove. Temperaturno kretanje bit će između 9 i 11 stepeni. Stabilna anticiklona u regiji Hercegovine donosi nešto više sunca. Na relativno ugodnim temperaturama stanovnici će moći prikupljati vitamin D. Od ponedjeljka se spremite na pad jutarnjih vrijednosti zraka te slabiju kišu. Maksimalna temperatura bit će u Neumu i Međugorju 16 stepeni. Danas i sutra uglavnom suho i vedro vrijeme, dok će u unutrašnjosti, tačnije u Zagrebu, uslijediti novo zahlađenje i susnježica. U Srbiji promjenjiva vremenska slika. Dok će se posvuda smjenjivati red sunca i red kiše, u glavnom gradu se nastavlja dominacija sunca. Od gradova iz okruženja izdvajamo Beč, u kojem će u nedjelju padati snijeg, a dan kasnije u Ljubljani. Toliko o vremenu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.